Ne znam koliko zadnjih već imena ta cijelu prošlu sezonu i ono prije ste već danas vidjeli puno puta. Teo Perica ovdje sa svojih 840 konja u TTRS-u. Ako niste bili rano ovdje, onda niste vidjeli možda ovaj auto. Dženan Sirčo, njegovo polo sa brojem 71, 2-0, atmosfera, nije atmosfera, sprzma kreška. 800 konja, zadnji par finala klasa Dijeta. Dobro, i polo!